Postojeće političke elite izrasle su na dejtonskom modelu i svaki pokušaj da se nešto ključno promijeni dira u njihovu poziciju. Ova činjenica osnovni je razlog sterilnih napora da se dođe do ustavnih promjena. Poručili su ovo danas članovi Akademije nauka i umjetnosti Bosne i Hercegovine, koja je odlučila aktivirati svoje odbore, te ponuditi prijedloge rješenja za najaktualnije društvene teme. Kada su u pitanju izmjene izbornog zakona, poručuju odugovlačenje će se nastaviti ukoliko međunarodna zajednica i Europska unija ne izvrše ozbiljniji pritisak. Usvojeni prijedlozi Akademije nauka i umjetnosti Bosne i Hercegovine kada je riječ o reformi izbornog zakonodavstva odnose se na nužnost izmjena izbornog zakona kojim bi se omogućili lokalni izbori u Mostaru. Ukoliko parlamentarne stranke koje su najodgovornije, a u ovom slučaju su to HDZ Bosne i Hercegovine i SDA, ne mogu dogovoriti, prijedlog je sljedeći. Ako ne mogu doći do konsensusa o provođenju lokalnih izbora, da to učini visoki predstavnik međunarodne zajednice radi zaštite građanskih i ljudskih prava, a on po odlukama Dejtonskog sporazuma ima pravo kad se nešto događa vanredno, kad su kršenja eklatantna ljudskih prava, da uvede privremenu mjeru. Iz Akademije nauka i umjetnosti Bosne i Hercegovine poručuju da osnovno pitanje nije traženje unutrašnjeg rješenja za grad Mostar. Jer došlo je do zamjene teza. Traži se rješenje za unutrašnju organizaciju grada, da li će biti jedinstveni ili sa opštinama, a to nije na dnevnom redu. To nije zadaća od Ustavnog suda. Na dnevnom je redu osigurati jednakost građana u izbornom pravu i osigurati adekvatnu ili srazmjernu zastupljenost svih naroda, konstitutivnih naroda koji žive u gradu Mostar. Izborni zakon Bosne i Hercegovine je donesen prije 15 godina. Do sada je imao 19 izmjena i nikada nije riješio ključne probleme. Uvijek se radilo o tehničkim izmjenama.